Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak. Pozdravljam vas u još jednoj predizbornoj tematskoj debati N1 televizije. Biće ih sveukupno pet i na kraju 14.4. ona finalna sa šefovima stranaka, barem se tako nadamo. Današnja debata posvećena je izuzetno važnoj temi, a to je tema korupcije, za neke tema, za neke ne tema. Saznaćemo u nastavku emisije. Ja u studiju pozdravljam prvo Nikolu Mažara ispred HDZ-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama, svim gledateljima i hvala na pozivu. Tu je gospođa Dalija Orešković iz koalicije Rijeke pravde. Dobar dan. Dobar dan. Igor Peternel, Domovinski most. Dobar dan. Ne Domovinski most. Domovinski pokret. Oprostite, Nikola Grmoja, stranka Most i Hrvatski suverenisti. Na kraju imamo Đuru Capora iz redova stranke Možemo. Samo još jednom da prođemo pravila, nećemo biti tako striktni što se tiče vremena odgovora. Ono što je važno, postavit ću jedno pitanje redom. Svi odgovaraju na to pitanje, imate pravo na jednu repliku. Možemo krenuti, jeste spremni? Možemo. Evo, pitanje za gospodina Mažara. Gospodine Mažar, što vi konkretno očekujete od Ivana Turudića na čelu DORH-a i nakon svega što se dogodilo, imate li vi bilo kakve etičke dileme? Konkretno očekujemo dakle da od onoga trenutka kada je izabran i kada je prisegnuo, svoju dužnost obavlja sukladno Ustavu i zakonu, dakle neovisno, nepristrano, samostalno, i da ono što je prezentirao i na saborskom odboru za pravosuđe, ali i u svome programu, napravi, dakle, da poveća kvalitetu rada državnog odvjetništva, podigne razinu rada USKOK-a, osnuje visoko državno odvjetništvo vezano za najteže oblike koruptivnih dijela i da u biti sve ono što javnost od njega očekuje napravi, da svi zajedno idemo u tome smjeru jače borbe protiv korupcije, jače povjerenja u institucije i rješavanje svih onih kaznenih dijela za koje je DORH nadležan. Dakle, etičke dileme nemate? Etičke dileme nema, zato što je bilo sve jasno, transparentno, javno od samoga, prije svega, raspisivanja natječaja, javnog poziva, državnog odvjetničkog vijeća, rasprave u Saboru, dakle i na odboru za pravosuđe, 4 kandidata. Svi su po prvi puta u povijesti mogli vidjeti, što nije bilo za vrijeme SDP-a, i mislim da je to jedan pokazatelj, iskorak u kojem smjeru trebamo ići kada biramo čelne ljude državnih neovisnih institucija. Dobro, gospođo Orešković, isto pitanje. Od Ivana Turudića očekujem da sam zatraži svoje razrješenje neposredno nakon izbora, nakon što druga opcija preuzme vlast. Ukoliko on to sam ne učini, očekujem da vlada podnese zahtjev Hrvatskom saboru za njegovo razrješenje. Potom očekujem da se raspiše novi poziv, da izaberemo osobu čiji profesionalni i moralni integritet nije pod upitnikom, a od tog novog glavnog državnog odvjetnika ili odvjetnice očekujem da detektira sve slabosti u sustavu, da sastavi vrlo jasan i vrlo konkretan zahtjev prema Hrvatskom saboru što treba mijenjati u zakonima, prema vladi što treba DORH-u i USKOK-u od logističkih uvjeta da mogu ispuniti svoje zadaće, i da sam kaže ili sama kaže u kojem roku se mogu očekivati prvi rezultati. Od svih političkih aktera očekujem da povedemo jednu ozbiljnu političku raspravu i da se doista obvežemo, pa ako treba i na izmjenu Ustava, da u buduće glavnog državnog odvjetnika biramo dvotrećinskom većinom. Dobro, o tome ćemo dalje. U nastavku emisije, gospodine Peternel, vaše očekivanja i etičke dileme? Da, moja očekivanja od gospodina Turudića su takva kao što bi očekivali od bilo kojeg državnog odvjetnika, da se drži zakona, da radi u skladu sa zakonom i da bez pritisaka vodi sve postupke, sve dok je na toj dužnosti. Očigledno je, ako ljevica dođe na vlast, da neće dugo biti na toj dužnosti. Vidjet ćemo što će izbori donijeti. Ono što je moja glavna etička... Ako vi dođete na vlast, hoće li biti na dužnosti? To o tom potom. Dakle, ono što je nama, to meni osobno, vrlo velika etička dilema, ja sam to već prije govorio, da nije uobičajeno da sudac postaje državni odvjetnik, pogotovo eminentni sudac. Ja nisam čuo nikada za takvu praksu do sada, s obzirom da je on kao sudac u sustav kadrovirao veliki broj sudaca. Sad postaje stranka u postupku. Ja ne bih volio
da se nađem u situaciji da protiv mene državno odvjetništvo vodi postupak u kojem sudi sudac kojeg je državni odvjetnik postavio na sudačku dužnost. To je vrlo problematična stvar i sa etičke strane i sa brojnih drugih strana, tako da tu ima puno, osim ovog SMS, WhatsApp, entertainmenta, ima i puno ozbiljnih etičkih problema. Dobro, vama problema. Je očito problem to što je bio sudac. Gospodine Grmoja? Dakle, očekujem da se brzo spakira ako uopće uđe u državno odvjetništvo, kada preuzmem odgovornost za Hrvatsku, ne samo on, dakle kada budem premijer, nego i ovi SDP-ovi kadrovi koji su još dulje vodili glavno državno odvjetništvo, mislim na Cvitana, Bajića i ostale, će morati pakirati svoje stvari. Dakle, ti nam nisu donijeli rijeke pravde, imali su i oni priliku dulje nego HDZ su vodili sustav DORH-a, dakle i Bajić i Cvitan, a i Turudić će morati napustiti svoje pozicije. Sam Turudić je rekao da bi Bajića ostavio kao savjetnika u DORH-u, to pokazuje da je to sve ista struktura, isti kazan. Vrijeme je, dakle, za nove ljude, nekompromitirane ljude koji će protresti temelje DORH-a, a to će osigurati jedino MOST nakon Dobro. Što preuzmemo odgovornost. Sad je pitanje tko želi raditi u DORH-u, ali to čuvam za kasnije. Gospodine pitanje, Capor, vi? Ova afera Turudić pokazala je zapravo novo dno u kojem se našla zapravo Hrvatska država i mi imamo jednog osvjedočenog lažova, zapravo osobu koja je govorio neistini pred saborskim odborom. I imamo osobu koja se vozila okolo sa Zdravkom Mamićem u trenutku kada je ista osoba pod istragom suda na kojem je nadležan gospodin Turudić. Dakle, on daje savjete Zdravku Mamiću u trenutku kada bi se trebao poput kuge udaljiti od njega. Mislim da je to zaista skandal prvorazredan i koji pokazuje ukoliko smo duboko blato upali upravo sa ovom aferom. Dakle, ne očekujete ništa? A očekujemo od njega da od 1. svibnja jednostavno krene tražiti drugi posao kao i svi ostali ljudi u Hrvatskoj bez falcih ili lažnih procedura i namještenih natječaja, kako je u ovom slučaju ovaj, kako to HDZ-ovci mu tepaju, naš dečko i HDZ-ov očito kandidat za potpuno ovisnog državnog odvjetnika postao. Uh-huh. Imamo repliku, gospođo Orešković. Evo, ja ću replicirati kolege Grmoje kao članu antikorupcijskog vijeća u ovom prošlom sazivu. Čisto da naglasim da mi nemamo problem Ivana Turudića samo kao izabranog i prisegnutog glavnog državnog odvjetnika. On sigurno neće ostati na toj poziciji ukoliko neka druga opcija osim HDZ-a dođe u priliku obnašati vlast, ali što će biti s njim u sustavu sudstva. Sama činjenica da su objavljeni ovi transkripti Lipa, Radosti, činjenica da je on koristio svoju visoku poziciju na pravosudnoj, sudbenoj funkciji, da nekome pogoduje ili da barem otvori sasvim opravdanu sumnju da je očito pogodovao Josipi Rimac, da ne bude uhićena, da do dana današnjeg nije protiv nje podignuta optužnica, svjedoči da mi imamo duboki problem u sustavu pravosuđa na nekoliko razina. Tražim od same sudbene vlasti da putem svojih disciplinskih postupaka i putem etičkih pravila kaže kojim sucima među njima nije mjesto, inače nećemo napraviti ništa. Uh-huh. Još netko replika? Izvolite. Dakle, ja mislim da sam jedini zastupnik u ovom sazivu Hrvatskog sabora koji je DSV nazvao izvorom korupcije. Zbog toga su tuženi mediji koji su prenijeli moj intervju. Na kraju je medij koji je prenio moj intervju koji sam ja autorizirao morao platiti kaznu. A isto tako čini mi se da sam jedini ovdje kandidat u studiju koji ne vidi problem samo u Ivanu Turudiću, nego u kompletnom sustavu DORH-a. Dakle, mi imamo jednu duboku državu koja stoji iza našeg državnog odvjetništva. Tu su i Bajić i Cvitan, kadrovi SDP-a, tu je Turudić, tu je Zlata Hrvoj Šipek, tu je Jelinić. Dakle, sve su to strukture koje su imenovale ove dvije partije koje su proizašle iz jedne. Jedna je i faktični sljednik SDP, a druga koju predstavlja kolega Mažar, tamo je završilo negdje oko 90.000 bivših komunista. Vrijeme je da se sa tim sustavom završimo i to ćemo učiniti nakon ovih izbora. Slijedi doba velikih promjena, slijedi doba, dakle, ako hoćete, i prosvjetljenja svega onog što se događalo, neki to zovu lustracijom ili možemo to nazvati na više načina, ali to vrijeme dolazi i to ćemo Dobro. napraviti. Gospodine, evo, Capor, još vi? Pa evo, neobično je slušati gospodina Grmoju koji je zapravo bio neobično pasivan na saborskom odboru i čak nije
dok su njegove kolege zapravo iz Sabora vrlo detaljno propitivale i gospodina Turudića i druge kandidate, on je bio poprilično pasivan i doslovno nije ni sudjelovao u raspravi. A da stvar bude gora, to nije jedino što je radio, nego je čak u medijima bacao sumnju da su drugo dvoje kandidata koji su aktivni zaposlenici DORH-a, dakle po mnogo čemu bolji i kvalitetni kandidati od gospodina Turudića, usmjeravao je sumnju na njih i time olakšavao percepciju. Da, jasno mi je što želite reći. Olakšavao je percepciju idemo, da HDZ idemo. Zapravo ne namješta i ovaj natječaj. Da, jasno je. Idemo, gospodine Peternel, dakle, vi svakako, kratko, molim vas. Svakako da je problem DORH-a puno širi od osobe Ivana Turudića. Vi ste postavili pitanje da razgovaramo o Turudiću, pa onda naravno nismo otišli dublje. Svakako da je problem postoji odavna, a problem postoji zato što je krivi je model izbora državnog odvjetnika. Dobro. Ne možete, a to je jako važno, ne date mi reći. Jasno je da je važno, ali doćemo do toga, ali doćemo do tog konkretnog pitanja. Sad hoćete li objasniti kako vi drugačiju proceduru, imat ćete tu priliku. Okay. Može. Mogu ja odgovoriti na ovo što je bilo. Može i gospodin Mažar, dakle, pa idemo na drugu. Ja ne znam, gospodin Sapor uopće prati li politiku, dakle, nazvati mene pasivnim u borbi protiv korupcije, to je smiješno, dakle, to je na razini ove Teletubbies politike koju možemo provodi u Zagrebu, dakle, gdje ne znaju pokositi ni travu i riješiti problem otpada, a da išta znate i da pratite, znali biste da je drugi kandidat o kojem sam ja govorio bio kandidat o kojem se ozbiljno razmatralo u HDZ-u i na kraju su se na opće iznenađenje cjelokupne javnosti odlučili za Turudića. Drugi kandidat o kojem sam ja govorio je čovjek koji je došao iz sustava državnog odvjetništva, ali iz Zadra, gdje je kriminal cvate HDZ-a, a gdje ništa nije učinjeno po pitanju rješavanja tog kriminala, ali ne znam, evo, zašto vi napadate mene, a ne HDZ, je li to nekakav deal Andreja Plenkovića Dobro. I Tomaševića, budući da Dobro. Se često čuju preko ne, telefona. Imat ćete prilike odgovarati u odgovoru i na repliku. Gospodin Mažar još jedini nije govorio i onda idemo dalje. Recite. Nadam se da ćemo kroz današnju debatu pričati upravo o učinkovitosti rada i DORH-a i USKOK-a i cijeloga pravosuđa, ali činjenično gledano, vezano da zaključimo za Turudića, dakle, javni poziv, 4 kandidata, predstavljanje programa, za vrijeme SDP-a nema ni poziva, ni kandidata, predsjednik vlade kaže bit će taj, kraj priče, Turudić prošao 3 sigurnosne provjere, što se spominjalo Mamić, 2015. premijer Milanović, cijela ekipa SDP-a drži i SOA-u i DORH i sve ostalo drže u ladici 10 godina i puštaju dva dana prije Sabora. Zato što činjenica je da bi se i gospodinu Turudiću nije sve išlo tako jednostavno i DORH-u mogla posvetiti cijela emisija, ali bavimo se korupcijom, idemo dalje. Svakako će to biti posebna tema, čini mi se. Idemo dalje. Gospođo Orešković, već neko vrijeme komunicirate da su institucije zarobljene, zar ne? To tvrdi i predsjednik države, za njega je okupiran, kaže i Ustavni sud. Kako komentirate tezu da ovakav sud više ne može postojati, pa ćete onda svi odgovoriti na to pitanje, krenite vi prvi. Na neki način mi se čini da retorika predsjednika države se sada poklapa sa onim što sam ja izgovorila kada sam ušla u politiku, a to je da je Hrvatska oteta država. Za mene nije samo problem ovaj i ovakav Ustavni sud, nego sve institucije koje su dovedene do razine da ne mogu obavljati funkciju i svrhu kojoj služe. Pa onda ako govorimo o tome što bi trebao biti sadržaj Treće republike, na neki način se poklapa i s ovim što je rekao kolega Grmoja. Mi smo dužni u sljedećem sazivu Sabora, Sabor je to tijelo koje kreira sve ostale institucije, vidjeti zašto su nam ta druga tijela slaba, što je loše u zakonima, što je loše u djelokrugu rada i nadležnosti, kakvi su kadrovski kapaciteti, kakva je profesionalna dimenzija ljudi koje postavljamo na čelne funkcije u tim tijelima i jedno po jedno tijelo ponovno redizajnirati. Dobro. A to se odnosi i na sam Ustavni sud. Dakle, potreba mu je redizajn. Potreban mu je redizajn, potrebni su jasni kriteriji po kojima ćemo birati ustavne suce. Ja ne bi Ustavni sud maknula kao takav, ne bi micala dvotrećinsku većinu prilikom odabira, ali ako će odabir ponovno ovisiti o tome da u tom političkom dogovoru biramo islužene stranačke kadrove, ako će prednost imati oni koji su bili zaslužni vojnici neke političke stranke, o kojoj god političkoj stranci da se radi, mi ćemo pametne ljude, stručne ljude, one koji bi štitili ustavnost i prava građana, ponovno gurnuti na marginu. To je uzrok propadanja ove gospodine države. Gospodine Peternel, za vas isto pitanje. Institucije, dakle, kako komentirate? Institucije su svakako zarobljene i to ne su zarobljene još od 90. godina. Dakle, vi birate na izborima jedan izvršnu vlast, međutim, jedan ogroman dio
vlasti, one koji nije promjenjiv na izborima, ostaje isti. Od pravosuđa do nekih ozbiljnih institucija, kao što je, ne znam, Hrvatski olimpijski odbor, u kojem je godinama predsjednik bivši premijer HDZ-a, pa ne znam, Hrvatski nogometni savez je opet čovjek iz HDZ-a, pa iz akademije, pa bivši predsjednik akademije. Dobro, jasno što hoćete. Dakle, razumijete. Ali ono što je nevjerojatno, zapravo mi danas ovdje uopće sjedimo u ovom sastavu. Recimo, gospođa Dalija Orešković, koja bi svugdje mogla biti u bilo kojoj instituciji, osim što bi se smjela baviti aktivnom politikom, nakon uloge koje ima. Ali to vam je sve isto povezano. Ali ne, ja vas pitam, koji je vaš stav? A dobro, vi meni ne date da ja govorim. Pa ja vas pozivam da mi odgovorite na pitanje. Pa to su zarobljene institucije. Kvalifikacije oko gospođe Orešković. Ne, ali ja vam hoću reći da ako je gospođa Orešković vodila povjerenstvo za sukob interesa, koje je srušilo jednu vladu, a koje je trebalo biti nadstranačko, nadideološko, puno povjerenja, a danas je dio jedne političke platforme koja ju je tada običnom većinom postavila na to mjesto, onda mi vidimo da su ove institucije zarobljene. Dobro, dajte mi odgovorite. To je duboka država o kojoj ja pričam već 10 godina. Odgovorite mi, molim vas, na pitanje. Što kaže predsjednik Republike, da ovakav Ustavni sud više ne može postojati? Bili ste ga vi možda redefinirali, Ustavni sud je izgubio svaku vjerodostojnost, toga smo svi svjesni već odavno, pogotovo načinom na koji se bira, usuglašavanjem i instaliranjem i služenih partijskih kadrova koji zadovoljavaju uvjete u Ustavni sud. U njega nemaju građani povjerenja, to je sve istina, ali istina je i da se predsjednik Republike, s obzirom na funkciju koju obnašao, mora držati zakona, a pa onda i preporuka Ustavnog suda. Gospodine Grma. Pa mi smo bili dio vlade kada je izglasan ovaj sastav Ustavnog suda i nismo glasali za suce te. Za Davorina Mlakara koji se lažno predstavlja u Austriji, za Ingrid Antičević-Marinović, SDP-ov isluženi kadar koja ne bi mogla biti nigdje angažirana, ne u Ustavnom sudu. I pazite ko sad napada taj Ustavni sud. Oni koji su glasali, pa Milanović je glasao za taj sastav Ustavnog suda. Nisam ja glasao za njega. I mi cijelo vrijeme govorimo da je to kompromitirani Ustavni sud. Pazite, ljudi su po zimi skupljali potpise. Skupili su 400.000 potpisa protiv COVID potvrda i onih suludih mjera. Što je Ustavni sud? Kakvu je odluku donio? Pa to je skandal, niko o tome nije pričao. Donijeli su odluku da je naše pitanje neustavno jer ljudi nisu znali što potpisuju. Pa kako to oni procjenjuju što su ljudi znali? Dobro, ajde, pretizirat ću za vas, gospodine Grmoja, pitanje. Biliste li redizajnirali Ustavni sud ili biste izabrali neke druge ljude koji, evo, nisu kompromitirani, kako kažete, na taj sud? Sada može raditi i Vrhovni sud, dakle, bez ikakvih problema, ništa se ne bi bitno promijenilo, ništa se bitno u Hrvatskoj ne bi promijenilo, osim što SDP-ovi i HDZ-ovi kadrovi ne bi imali ove sinekure koje imaju. Dobro, to je odgovor na pitanje, gospodine Capori, na kraju mi je gospodin Mažar ostao, recite. Institucije zaista jesu zarobljene i nije zarobljen samo Ustavni sud. Vidimo da se u nekoliko zadnjih godina situacija dramatično pogoršava. Način izbora i glavnog državnog odvjetnika, način kako je likvidirano zapravo i povjerenstvo za sukob interesa. To su sve primjeri na koje načine se zarobljavaju i društvo, a vidjeli smo kroz Lex AP i mediji. Zapravo na sve moguće načine ova vlada s Andrejem Plenkovićem, ova saborska većina, pokušava oko sebe stvoriti nekakvu dimnu zavjesu, lažne slike stvari kakve jesu i prodavati nekakvu bozu o uspjesima o svom radu. Način na koji bi trebalo zaista promijeniti izbor sudaca u Ustavnom sudu je da se vrednije zaista njihov profesionalni integritet, njihovi rezultati na njihovom studiju, rezultati na državnom ispitu, pitanje jesu li imali ikakav stegovni postupak ili jesu li bez sumnje i čisto prolazili različite sigurnosne provjere. O tome zapravo treba govoriti, a ne o tome koliko će jedna skupina ili druga skupina ukrcati sudaca. Dakle, kvalitetniji ljudi je vaš odgovor. Tako je, apsolutno. Gospodine Mažar, on ima pravo na odgovor. Ustavni suci se, dakle, biraju u Hrvatskom saboru dvotrećinskom većinom. Dakle, to je najdemokratskija širina koja postoji vezano za izbor nekih tijela. Imamo odgovorne politike i imamo populizam. Hrvatska demokratska zajednica kao odgovorna stranka uvijek poštuje i presude sudova i odluke Ustavnog suda. I kada je Ustavni sud rekao da se ukida izborni zakon u izbornim jedinicama,
pristupilo se izmjenama, poslalo se na Ustavni sud, rekao je da je napravljeno sukladno odluci Ustavnog suda. S druge strane, imate određene pojedince u oporbi koji konstantno napadaju institucije. U konačnici i predsjednika države koji se hvalio kada je bio predsjednik vlade da je znao za tajne izvide, da je znao kako se provode mjere. Čuli smo kako je SDP birao glavnog državnog odvjetnika i sada kada imamo slobodne, samostalne, neovisne institucije, naravno da to nekima smeta. Jer neki žive od institucija da dobivaju informacije koje su povlaštene, neki žive od toga da vrše pritisak na institucije. Ja mislim da prije svega svi mi zajedno i koji smo ne samo u političkom nego i društvenom životu moramo težiti tome da jačamo naše institucije, da jačamo njihovu samostalnost, neovisnost, to je i kroz podizanje plaća i kroz materijalne uvjete i kroz uvjete rada, dakle kroz sve ono što će stvoriti integritet tih ljudi i da na temelju svoje plaće, svoga znanja, svoga iskustva rade u interesu države. Dobro. Hvala gospodine Mažar, imamo replike. Prva se javila gospođa Orešković. Recite. Zahvaljujem. Pitanje koje je postavio gospodin Peternel je ključno pitanje od kuda kreće političko zarobljavanje, partijsko zarobljavanje države i institucije, samo što je krivo postavio tezu. Sporno je kada se iz politike ide u kontrolna neovisna tijela. Sporno je kada neko ko je bio član partije postane ustavni sudac. Sporno je kada bi netko iz politike postao glavni državni odvjetnik ili viceguverner Hrvatske narodne banke ili otišao u bilo koje drugo regulatorno tijelo. Ono što se radi s mojim političkim angažmanom nakon povjerenstva pokušava se, a donekle je to Plenkoviću i uspjelo, narušava se jedna jedina institucija koja je sa vrlo malim ovlastima postigla to da ima povjerenje javnosti, integritet i rezultate. 5 godina mog političkog puta, taj politički put gradila sam praktički sama, nisam se pridružila nekoj drugoj stranci, nego sam gradila vlastitu, a za to vrijeme je institucija koju sam postavila temelje nastojala održati standard i rezultate. Jasna je poruka, samo da naglasim, doćemo do posebnog pitanja koje se tiče povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Gospodin Capar, replika, pa vi gospodine Peternel. Nije moguće zarobljavati institucije i tvrditi da ih se time jača. To je ovo što smo čuli od kolega iz HDZ-a. A oni to u kontinuitetu rade. Dakle, ne samo izborom kadrova koji su poput ovog glavnog državnog odvjetnika itekako kompromitirani, nego upravo i izborom onih svojih isluženih, ajmo reći, političkih aktera koje onda na funkcijama na koje dolaze zastupaju baš interese HDZ-a. I zato im se tepa da je to naš dečko. E pa mi ne smijemo u Republici Hrvatskoj imati naše ustavne suce. I to je ono što ubija povjerenje građana i u pravosuđe i upravo je pravosuđe razlog zašto je većina mladih i otišla iz Republike Hrvatske. Dobro. Gospodine Peternel. Ja bih se sa gospođom Dalijom Orešković mogao složiti, samo postoji jedan razlog zbog kojeg se ne mogu složiti, a on je ključan. Da je gospođu Daliju Orešković i to povjerenstvo imenovao Sabor dvotrećinskom većinom, sve ok, ovo što vi govorite. Vas je imenovala tada većina Zorana Milanovića, vi ste služili kao povjerenstvo toj većini Zorana Milanovića, oborili ste praktički jednu vladu i onda prešli i formalno u tu većinu počevši se baviti politikom. To je duboko nemoralno i time ste zaista nanijeli ogromnu štetu javnoj percepciji povjerenstva za sukob interesa, što je olakšalo poslije Andreju Plenkoviću da ga eutanazira. Kratko i onda idemo dalje. Štetu povjerenstvu nanio je Andrej Plenković i svi oni koji šire njegove laži. Ja ću kratko napomenuti da je HDZ-ova parlamentarna većina iz godine u godinu u mom mandatu redovito stavljala izvješće povjerenstva na raspravu i redovito hvalila rezultate rada, tim više što se u mom mandatu u razdoblju kad je SDP bio na vlasti pokretali su se postupci, izricale su se sankcije Milanovićevim ministrima i drugim dužnostima koje su do tog trenutka bile nedodirljive. E to vam znači profesionalni integritet, sankcije. To vam znači neovisnost, nepristranost, a meni bi bilo drago da netko od medija izvuče primjerice
Borića i njegove komentare u saborskim raspravama, dakle kad sam ja bila s one druge strane, kada sam došla braniti vlastito izvješće i kada sam od strane svih saborskih klubova, HDZ-ovih, desnih, lijevih, ovih i onih, slušala hvalospjeve na račun onoga što sam mogla pokazati. Dobro, da je razgovarat ćemo i o povjerenstvu rezultat. I o izvješćima i kad i kako dolaze na red, gospodine Grma. Mi možemo razgovarati o tome je li u redu da netko koji je bio na čelu neke neovisne institucije ulazi u politiku, je li to onda daje povod za napad na tu instituciju. Samo da vas podsjetim, ali Ustavni sud još uvijek je ovdje. Dobro, ali ja sam rekao svoj stav u Ustavnom sudu, ali se želim referirati na ovo. Ali je činjenica da je Andrej Plenković srezao krila povjerenstvu, da je Andrej Plenković to učinio nakon što je par njegovih slučajeva, od slučaja Finska, zapošljavanja njegove rodbine, do afere Borg, došlo na tapet povjerenstva. I tada naši sudovi počinju rušiti odluke povjerenstva, da povjerenstvo više ne može odlučivati o povredi načela obnašanja dužnosti. Onda se Tomislav Karamarko hvali kao pala je odluka moja. Pala je svim političarima, i pokojnom Bandiću, i Bernardiću, i ne znam, svima koji su bili, zato što više povjerenstvo ne može odlučivati o povredi načela obnašanja dužnosti. A vidjeli smo, dakle, taj Karamarko kojeg su predstavljali ovi, kao ova kvazi desnica, a to zapravo nije desnica prava Hrvatska, kao veliki domoljub, on će ovo, on će ono. Na kraju je sad ponovo završio s HDZ-om. Sin mu ima agenciju za uvoz strane radne snage i onda se poziva kao na hrvatsku suverenost i tako dalje. A kratko replicirati radi istinitosti podataka kada se već spominje premijer Plenković. Dakle, mi smo u Hrvatskom saboru izmjenama i dopunama zakona o sprječavanju sukoba interesa prije svega povjerenstvu proširili ovlasti, dali nove mogućnosti, uveli puno više, dakle, dužnosnika koji moraju davati imovinske kartice, to je sad negdje oko 5000, poboljšali materijalne uvjete i zaposlili dodatne ljude. To ne govorim ja kao HDZ, dakle, imate izvješće Vijeća Europe, GRECO, koje je stručno tijelo koje prati borbu protiv korupcije u svim državama članicama i koje je u svome izvješću vezano za vladavinu prava u Republici Hrvatskoj 2022. istaknulo i pohvalilo mjere Vlade Republike Hrvatske vezano i za zakon o sprječavanju sukoba interesa, odnosno o povjerenstvu. Dobro, sljedeće pitanje koje ću postaviti gospodinu Peternelu, da će vam svima prilike da opet prokomentirate povjerenstvo, tako da idemo dalje, gospodine Peternelu. Ovo pitanje u svjetlu činjenice da u Hrvatskoj već godinama imamo ipak tradiciju i klijentelizma i nepotizma, puno se o tome govori u javnom prostoru, pa me zanima konkretno, a vidjet ćete zašto se tiče povjerenstva, kako vi gledate na poruke koje je glasnogovornik vlade slao tadašnjem šefu Hrvatskih šuma, ako se netko ne sjeća, ih mogu opet pročitati, je li za vas to korupcija? Apsolutno da je to korupcija i to ja osobno i članovi moje stranke su to govorili, dakle, to je pokušaj dogovaranja i stvaranja određenih dilova i to je apsolutno neprihvatljivo. Je li to kazneno pravna odgovornost, to trebaju reći institucije koje se time bave i koje bi trebale biti baš u ovakvim slučajevima posebno, to je posebno je fokus javnosti usmjeren i tu se vidi jesu li institucije neovisne ili nisu, jer one tu moraju pokazati svoju profesionalnost, a politička odgovornost je politička odgovornost i kako smo društvo, tako se kod nas i valorizira politička odgovornost. U nekim državama bi to bila momentalna ostavka jer bi pritisak javnosti bio toliki da o tome ne bi uopće bilo spora, a kod nas se nekoga pušta, nekoga se ne pušta. I to ovisi o vama medijima, o urednicima, koga će se pustiti, a na koga će se toliko sjesti. Doći ćemo i do medija, vjerovali ili ne. Uglavnom, na ovom konkretnom primjeru, a tiče se i povjerenstva, ili za vas ovo korupcije? To je čista korupcija. Pazite, on se raspitivao, taj čovjek je nakon toga prebačen na drugo radno mjesto, sad je zaposlen negdje drugdje u neku drugu državnu tvrtku. Vidimo kako dečko napreduje u tom državnom sustavu, zahvaljujući, dakle, protekcijama Marka Milića. Ja postavljam pitanje kako je moguće, dakle, mi pričamo o nekakvim institucijama, da Marko Milić nije pozvan na obavijesni razgovor, da Kruno Katičić, koji se također dopisivao, traži određene dilove, poslove, to nije pozvan. Evo, to je pitanje za gospodina Mažara, kakve su to svakako institucije. Kakve su to institucije gdje nisu pozvani na obavijesni razgovor. Da nije pozvan Milorad Pupovac na obavijesni razgovor, dakle, izašao je šalabahter sa potporama koje su se trebale dodijeliti određenim OPG-ovima, dakle, uhvatili su ovog jadnog Miloševića koji je valjda samo bio kurir Pupovčev prema ministarstvu,
Ništa sa tim ljudima nije dogodilo. I kako je moguće da Andrej Plenković još uvijek, s obzirom i na aferu AP i sve što se događalo, nije pozvao na obavijesni razgovor? Ja mogu hrvatskim građanima obećati ovo. Kada institucije, kada dođemo na vlast, kada institucije budu slobodne i neovisne, ovi ljudi će, budući da će biti institucije, ne da ću ja to učiniti, nego će institucije biti slobodne i neovisne, ovi ljudi će odgovarati pred zakonom. Jedini će problem biti građevinska operativa. Dakle, nemamo toliko građevinske operative za izgraditi sve kapacitete potrebne za ove na vlasti da bi završili tamo gdje radi im je mjesto. Radi jasnoće ovog dijela razgovora treba reći da povjerenstvo većinom glasova ne misli da je ovo korupcija, tako da to bude jasno. Ne, povjerenstvo nije odlučivalo o tome je li ovo korupcija ili ne. Dakle, oni nisu odlučivali o tome. Da, formulacija sigurno nije bila ta. Da. Međutim, slušali smo izvještaj kasnije glasanje. Gospodine Capor, vi? Apsolutno se radi o korupciji i ne bi se složio s vašom početnom tezom da je korupcija tradicionalno prisutna u hrvatskom društvu. Ja sam rekla klijentelizam i nepotizam, da ipak imamo brojne primjere godinama toga, da ih sad ne izvlačim iz šešira. Kod nas se još od 18. stoljeća provode prosvjećene reforme, a i u našim srednjovjekovnim komunama bili su strogo propisani kodeksi ponašanja državnih činovnika. U Dubrovniku, ako dolazim, mi zapravo imamo stroga pravila za dubrovačkog kneza na koji način zaboravlja na privatne stvari. Dakle, nazadovali smo. Dakle, mi sada imamo situaciju da se ono što je politička nekultura, nepotizam, klijentelizam, što je sastavni dio HDZ-ovih vladavina ovih desetljeća, to se preslikava na čitavo hrvatsko društvo i pokušava se te prakse, njihove unutarstranačke, s njima zarobiti čitavo društvo u Hrvatskoj. Evo vam jednog sjajnog primjera gdje smo mi sada u Dubrovniku. Primjer gdje smo bili u srednjem vijeku sam dao. Danas je pročelnik za financije u Dubrovniku gradonačelnikov kum. Trenutak kada je i prije nego što je raspisan natječaj za izbor pročelnika, u medije iz gradske uprave izašla informacija za koga je taj natječaj namijenjen. I naravno time se obeshrabilo bilo koga drugoga da se na taj natječaj javi. Dobro. I gle čuda, danas je kum gradonačelnika pročelnika. Hvala na primjeru, gospodine Mažar, pročelnik. Odgovorite molim vas. Ako se ne varam, mislim da ste i vi otprilike rekli u tome smjeru da je ta sjednica povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa bila javna i odnosno da se to prenosilo i uživo, čini mi se, na vašoj televiziji. Ono što smo mogli vidjeti od izvjestitelja, dakle, gdje se praktički seciralo ko na pravome suđenju poruka taj i taj dan u toliko i toliko sati, u toj poruci stoji to i to, da je jednostavnom dokaznom činjeničnom radnjom utvrđeno da apsolutno nije bilo nikakvog doticaja poruke sa onim što se događalo u realnosti, u stvarnosti, odnosno vezano za tog djelatnika u tvrtci, odnosno da je on puno prije te poruke, mislim u biti da je ustanovljeno da apsolutno činjenično nije bilo niti mogućnosti, niti kaznenog djela i na temelju, niti prekršenog djela i na temelju toga da je donijeta odluka povjerenstva. Paralelno sa time smo odmah imali i drugu odluku povjerenstva vezano za isto jednog visokog vladinog dužnosnika, da je, mislim, 600 eura morao platiti prekršaj jer nije upisao nasljedstvo neke njive ili nečega. Prema tome imamo s jedne strane politizaciju rada povjerenstva, dakle, gdje bi politika odlučivala, i kolega Grmo, evo kad je već pitao mene, dakle, vrlo je zanimljivo da upravo on koji je uhvaćen sa rukama i prstima u pekmezu, gdje je on sudjeluje u aferi Mreža i svojim SMS porukama govori usmjerit ću na Plenkija, sada prozivati neke druge. Tako da obrnuta pila oporbe koja radi protuzakonito. Da se razumijemo zašto ovo pitanje kao primjer, to je istina. N1 televizija je to prenosila u živo. Odluka je koja je bio jedan protuprijedlog, međutim nakon toga uslijedio niz kritika s obzirom na sadržaj poruka da je možda tijelo ispolitizirano, pa evo zaslužuje konkretan primjer. Vi ste svoj odgovor dali i da ćete naravno i repliku. Odgovor gospođe Orešković. Sve moje kolege u studiju su pomiješali nadležnosti DORH-a i Povjerenstva za sukob interesa. Je li nešto korupcija, to znači da sumnjamo na počinjenje kaznenog djela, u ovom slučaju ja trgovine utjecajem. Pitanje je bilo precizno, je li za vas to korupcija? To je za mene korupcija, ima elemenata kaznenog djela trgovine utjecajem, pa je onda pitanje što čeka još uvijek u mandatu glavna državna odvjetnica da pokrene barem istragu i otvori taj predmet. To bi trebalo učiniti po mom mišljenju, a očito se mnogi sa mnom slažu. Međutim, mi smo krenuli od onoga što je napravilo ili nije napravilo Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, jer je ovdje istovremeno
nešto razmatrano u kontekstu zabranjenih djelovanja dužnosnika, odnosno obveznika zakona. I to pokazuje kao najbolji eklatantan primjer da je HDZ, kako oni to kažu, proširio nadležnosti, dao povjerenstvu nove zadaće, dao im je veći proračun, zaposlio tamo neke nove ljude, neke nove djelatnike. Puno toga im je dao, s čime se pohvalio pred GRECO-om i drugim europskim institucijama, osim što nije rekao da je povjerenstvu oduzeo sposobnost da se bavi onim s čime bi se to tijelo trebalo baviti. To je danas potpuno eutanazirana institucija i žali Bože svakog centra proračunskog novca. U ovom slučaju, kada smo imali situaciju da je predsjednica povjerenstva, koja ipak nosi nekakvo znanje i svjesna je standarda koji su se u toj instituciji poštivali u proteklih 10 godina, napravi protuprijedlog u odnosu na prijedlog izvjestitelja koji je bio stvarno sramotan i s one strane zdravog razuma, to je vrijeđanje svih građana i svih onih koji su sjednicu imali prilike pratiti putem medija, dogodilo je se to da su njezini članovi njoj okrenuli leđa. Dobro, gospođo Orešković, jasno. Gospodine Mažar, javili ste mi se odmah za repliku, recite. Pa kolegice Orešković, jedino za koga je ovdje između nas u studiju dokazano da je pomiješao nadležnost DORH-a i povjerenstva za sukob sprječavanja interesa ste vi. Dakle, kada ste vi bili predsjednica toga povjerenstva i kada ste vi donosili vaše odluke, kasnije su te odluke pale na upravnim sudovima zato što niste znali tumačiti niti zakon o radu povjerenstva. Prema tome, povjerenstvo danas ne da je ovo što ste vi potvrdili, što sam ja točno rekao, dobio i šire ovlasti i dobio puno više obveznika, nego je napravljeno i na način, dakle, da se ni ta načela o kojima se govori nisu dirala. Dakle, ne samo da se proširilo, nego se ništa nije ukinulo, dapače, sve se ostavilo i još se proširilo. Ja razumijem vašu osobnu frustraciju, ali to je nešto drugo. Gospodine Peternel. Povjerenstvo za sukob interesa u smislu javne percepcije i ono što je ono nekad bilo, ono danas više ne postoji i ja mislim upravo zato što smo imali loša iskustva s takvim povjerenstvima da ono kao tako više i ne treba postojati. Zašto? Zato što imamo DORH i stvarno ne treba miješati te kompetencije i imamo javnost. Javnost je sposobna donijeti prosudu o tome što je moralno, što je nemoralno, što je sukob interesa, što nije sukob interesa, na temelju onoga što mediji donose, na temelju onoga što političari u parlamentu govore, na temelju onoga tih svih podataka koje dobivaju, a danas je cenzura vrlo slaba i vrlo je jednostavno doći do podataka. Samo da preciziram s jednim potpitanjem, ne treba ovakvo povjerenstvo ili ne treba uopće na ovakav način, povjerenstvo za sukob interesa, koje u principu ima ingerencije donošenja polupolitičkih odluka, birano je ovako kako je birano i nema nikakav javni ugled. Dobro. U principu hvala, samo je sebi svrha. Gospodine Grmoja. Dakle, želio sam odgovoriti na ovo što govori kolega Mažar. Pazite, ja sudjelujem u razotkrivanju njihove možda najveće afere u ovoj vladi, afere Plin za cent. Do toga ćemo doći sada. Ne, a optužen sam tu, optužen sam da sam dio koruptivne mreže. I izađem s tim informacijama u javnost. Te informacije se pokažu točne. I sad oni predstavljaju kao korupciju to što sam ja rekao da ću nešto usmjeriti na premijera. Pa na koga bi ja trebao usmjeriti? Ko je tajkuna Vujnovca stavio u vijeće koje odlučuje, dakle, o svemu tome? Jesam ga stavio ja ili Plenković? Pa naravno da ću na Plenkovića usmjeriti. Plenković je najodgovornija osoba. Što je tu? Ja ne znam što je tu sporno. Dobro, još jednu repliku gospodinu Caporu, kasnije ćete imati pravo na jednu repliku, jer ćemo se ovdje previše zadržati, a sve teme korupcije su nam uvezane, ne morate se brinuti. Gospodine Capor. Zapravo je dirljivo kako evo, neki od kolega u studiju doslovno plaču za gospodinom Karamarkom koji je stradao kao žrtva rada povjerenstva za sukob interesa. Ali isto tako napomenuo bih da kad slušamo gospodina Grmoju, ne smijemo nikako zaboraviti da je MOST onaj koji je u dva navrata spasio HDZ i koji je dva navrata ostavio HDZ na vlasti. A očito će ili on ili njihovi kolege iz koalicije Žetončića to napraviti treći put. Dakle, nikako se ova tema ne može preskočiti da zaboravimo što su očekujete HDZ i MOST. Očekujete HDZ i MOST. Očekujem da će HDZ ponovo pokušati naći žetončiće
među ljudima na desnici i još desnije od njih. Dakle, i Domovinski pokret, dakle, i Most. Ovako, postavit ću pitanje, gospodine Grmo, molim vas. Znači, gospodine Grmo, ću postaviti pitanje, tiče se svega ovoga, vjerujte mi, pa u odgovoru na moje pitanje slobodno odgovorite gospodinu Caporu. Dakle, što mislite o takozvanom Lex AP-u i vidite li problem korupcije u medijima? Odgovorite i možete gospodinu Caporu. Dakle, u Lex AP-u svakako vidim problem, kao i u zakonu o zaštiti zviždača, koji uopće ne štiti zviždače, jer oni moraju paziti na svaki svoj korak da bi dobili zaštitu. Dakle, kada dođemo na vlast, onaj koji je zviždač, dakle, onaj ko tvrdi da on nije zviždač će treba to dokazati na sudu. A oko gospodina Capora, hvala Bogu da postoji Most, jer upravo kad vide politike Možemo, kad vide gospodina Capora, Ivanu Kekin i ostale, dakle, ljudi razmišljaju o tome da glasuju za HDZ. Hvala Bogu da postoji Most. A nama govoriti o tome da smo mi žetončići, jedini ljudi koji su dva puta napustili pozicije, može netko besprizorno. Dakle, ovo je toliko besprizorno. Dakle, hvala Bogu da postojimo. Kad vas vide, ljudi razmišljaju o Plenkoviću, ali kada vide nas iz Mosta, vide nije Plenković rješenje, ipak treba za Most. Korupcija u medijima, afera Mreža. Gospodine Grmoja, odgovorite mi kratko. Dakle, afera Mreža. Imamo dvije afere. Afera Plin za cent, koju ja razotkrivam zajedno s kolegom Troskotom, istraživačkim novinarima, a imamo aferu Mreža, gdje ljudi koje je HDZ postavio u vladu koriste resurse da plaćaju određene medije. I pazite mene sada, zbog toga što sam ja bio u kontaktu s novinarom koji mi je dostavljao informacije, optužuju da sam ja dio te afere, a ta isti novinar s kojim sam ja bio u kontaktu je razotkrio te koji su bili u aferi. Tako da meni ta logika HDZ-a, to je valjda samo njima jasno, isto kao i ovo što tvrdi kolega Capor, ali zanimljiva mi je ova koalicija HDZ-a i Možemo i napadi na Most. Ovo, dakle, prvo Možemo koji nije htio ići u lijevu koaliciju, koji solira, dakle, to time mnogi kažu pomaže HDZ-u, a onda sada ovi napadi na Most, dakle, na mene koji sam najviše razotkrivao afere Andreja Plenkovića, dakle, i sudjelovao u demontaži ove koruptivne hobotnice. Jako zanimljivo. Dobro, gospodine Capor, odgovorite mi na pitanje i možete odgovoriti gospodinu Grmo i Lex AP. Ja sam gospodinu Caporu već tri puta hoću... Ne, ja repliči... Točno se ovako vraćate i onda ćete odgovoriti me ti repliku. Samo bi kratko odgovorio za početak gospodinu Grmoji. Vidjelo se točno na odboru gdje se raspravilo gospodinu Turudiću na koje mjere je on bio angažiran kao pomoć Martinela HDZ-u, dakle, ne bi li se izabralo od tog gospodina. S druge strane, također moram reći da nije istina da ste dva put sami pošli. Drugi put vas je iz vlade, koliko se ja dobro sjećam, uputio van premijer Plenković. Dobro. Samo trenutak, gospodine Capor, samo trenutak. Ne, samo trenutak. Znači, s obzirom da ja vodim ovu emisiju, meni je važno, gospodine Grmoja, da gledatelji čuju vaše razmišljanje i politike, manje od toga gospodin Grmoja je, gospođa Orešković je, gospodin Mažar. Dakle, odgovorite mi na pitanje. Lex AP, problem korupcije u mediju. Hoću rado. Dakle, imamo Lex AP koji je donesen na način da su se sada standardizirale neke potpuno nove prakse. 90. godina HDZ je pratio, prisluškivao novinare. Pa smo potom imali aferu Fimi Media. Pa se onda tijekom nekih 10-15 godina izgledalo kao da to novo umiveno lice HDZ-a radi drugačije. Međutim, pokazuje se da se isti način kao i prije 15 godina iz javnih tvrtki u aferi Mreža izvlači novac, ne bi li se time u nekakvim unutarstranačkim obračunima promoviralo nekakve vlastite interese povezane sa pojedinim ljudima bliskima HDZ-u ili Domovinskom pokretu. To je rezultat svojevrsnog rata na desnici, Most i Domovinski pokret. I tu se u tom nabacivanju blata, naravno, to sve sa strane gleda hrvatsko društvo. Gospodine Peternel, odgovor na pitanje, svi ćete dobiti svoju, ne brinite se, gospodine Peternel, odgovor na pitanje i odgovor gospodinu Caporu, probajte sumirati, molim. Odgovor na pitanje je vrlo, vrlo jednostavan. Naravno da u zemlji u kojoj institucije ne otkrivaju korupciju, a nego to čine mediji, svakako treba osuditi bilo kakav pokušaj na bilo koji način, u bilo kojem zakonu da se
opstruiraju medijske istrage pa za dobrobit javnosti, odnosno u javnom interesu. Ono što je meni tu sad ključno, ja uopće ne znam zašto se vi bavite odnosima na desnici, to uopće nije vaš problem. Ono što je ovdje, bolje bi vam bilo stvarno da se bavite košenjem trave, ovo stiže nova sezona, grad izgleda tako kako još niste počistili niti ostatke Oluje iz 7. mjeseca. Ono što je tu bitno je da vi ne razumijete niti ideološke stvari. Kažete, aludirajući na mene, jer sam se našao prozvan, da neki tu žale za Karamarkom. Mi žalimo za nepoštenje. Mi žalimo za postkomunističkim nepoštenjem gdje se preko duboke države koje je na čelu tada bio još vrlo agilni Budo Lončar kadroviralo u smislu rušenja jedne vlade i instaliranja jednog drugog predsjednika jedne sistemske stranke, a koji je po volji bio Miloradu Pupovcu kada je izjavio da ga treba suhim zlatom plaćati. Za tim mi žalimo. Znači, mi žalimo za političkim poštenjem i za nekim promjenama odnosa u ovom društvu koje vi možemo ne razumijete. Dobro, i gospodine Peternel, baš kroz ova pitanja o korupciji možete ponuditi svoju viziju poštenja. Gospođo Orešković, Lex AP, korupcija u medijima. I vi ste naravno na kraju. Što se tiče Lex AP-a, to je jedan od prvih zakona koji će nova parlamentarna većina ukinuti. Taj zakon je usvojen kako se u medijima ne bi objavljivali dokazi koji kompromitiraju samog Andreja Plenkovića. Tako je i sama odredba zakona dobila ime. To su prepiske iz slučaja Gabrijele Žalac i drugih. Ali ova mala rasprava je pokazala ključni problem. Naime, političari nisu ti koji otkrivaju korupciju. Točno. Oni eventualno dobiju informacije od nekoga. Nisu niti mediji ti koji otkrivaju korupciju. I njima netko dojavi informaciju. To su zviždači, to su ljudi, insajderi u sustavu. Na njih targetira Lex AP. A protiv korupcije se bore institucije. E, to je ono što Hrvatska nema i to je ono što je meni nekada kao profesionalcu stvorilo bijes kada sam shvatila da ne postoji politička volja da se te institucije osposobe i postave na nogu. Svaka neovisna institucija politici uvijek predstavlja prijetnju. Peternel je to najbolje pokazao. On je danas rekao, ne treba nam više povjerenstvo. Pa prva ću reći da nam ovako ne treba ovako. Ja sam se zalagala za to da mi povjerenstvo pretvorimo u Ured za prevenciju korupcije s jačim ovlastima. Ono što se dogodilo ovom povjerenstvu nije ono što je rekao gospodin Mađar. Kaže, pale su odluke na Upravnom sudu. Ma nije niti jedna jedina. To je laž Andreja Plenkovića i njegovih HDZ-ovih trbuhozboraca. Upravni sud, prvostupanjski upravni sud je potvrdio odluku u predmetu Tomislava Karamarka. Potom je Visoki upravni sud, dakle to su pravni profesionalci suci, također potvrdio tu odluku. A potom je Ustavni sud sam sebi skočio u usta. I ja lijepo molim sve političare da pročitaju odluku Ustavnog suda iz 2012. godine, dakle prije nego što se povjerenstvo u mom sazivu uopće formiralo. Tadašnji Ustavni sud je rekao da je izgradnja političkog integriteta ključna i presudna za borbu protiv korupcije, jer djeluje u sferi prevencije, kad korupcije još niti nema. I bez takvog tijela u našem sustavu koje će donositi političke odluke o povredi načela, nema borbe protiv korupcije. Gospodine Mažar. Pa, bili ste mi rekli, dakle, vezano i za aferu Mreža, čini mi se. Dakle, ja sam rekla, vidite li problem korupcije u medijima, pa uvežite aferu Mreža i kakav je sada vaš stav o takozvanom Lex AP? Naišao je na mnoge kritike. Dakle, što se tiče afere Mreža, vrlo kratko, s obzirom da je kolega Grmoja o tome ovdje dosta se pokušavao obraniti. Dakle, u aferi Mreža nema niti jednoga člana HDZ-a, ali ima Nikole Grmoje. Da je on tu čist kao što govori, onda bi on kao predsjednik antikorupcijskog vijeća sazvao sjednicu vijeća u Saboru i da se to raspravi. Ali dobro. Što se tiče, dakle, izmjena i dopuna kaznenog zakona, mislim da na njega aludirate. Mi moramo biti svjesni, dakle, da smo kao Republika Hrvatska i članica zapadnih demokracija, da smo članica Europske unije i da težimo takome uređenome društvu. 30 država Vijeća Europe ima ovakav zakon, od toga 23 države imaju čak i strože mjere na način da novinare progone, da novinari mogu kazneno odgovarati. Republika Hrvatska je otišla u smjeru 7 država koje eksplicitno govore da novinar u obavljanju svoga posla ne može biti niti poticatelj, niti pomagatelj, niti počinitelj,
A onda smo još napravili korak dalje, dakle, kroz stavak 3 toga članka, gdje govorimo, dakle, da ne postoji protupravnost kaznenog djela ukoliko je ono napravljeno u interesu žrtve, ukoliko je ono vezano za obranu i ukoliko je u javnom interesu. Dakle, sve ovo što su pojedinci iz oporbe htjeli reći, da se guši sloboda medija, da će novinari odgovarati, da se ne da da ljudi dobiju informaciju, je netočno. Dakle, ja mislim da je javni interes hrvatskih građana da dobiju točnu, pravodobnu i potpunu informaciju, a ne da dobiju selektivni dio informacije kako bi se nekome nanijela šteta i time stvorila određena politička korist ili politička šteta. Dakle, hrvatsko društvo, hrvatski građani, prije svega kroz izmjene ovoga zakona, imaju da su jednakopravni pred Ustavom, što im Ustav jamči, da imaju pravo na pravično suđenje, da imaju presumpciju nevinosti i da se štiti žrtva kaznenog djela, a javnost ima pravo na javni interes i potpunu informaciju, a ne na neovlašteno curenje informacija iz tajnog dijela postupka. Dakle, ovo sve što se govori će vrijeme pokazati. Ne vidim Mažara, okrenut je, aha, evo, krenuo se prema meni, mislio sam vas pitati je li se išta zacrvenio, ali vidim da nije. Dakle, nevjerojatno je da netko ovako laže. Šminka je dobra. Da, znači dobra je šminka na N1 pa se ne vidi, ili se niste uopće zacrvenjeli, a lažete hrvatsku javnost. Dakle, tvrdite da u ovoj aferi nema niti jednog HDZ-ovca. Pa savjetnik vašeg ministra, dakle čovjek kojeg je imenovala vaša vlada. Je član HDZ-a. Pa nije član HDZ-a, ali je dio vaše vlade. Pa nije vam ni Marić bio Zdravko ovaj član HDZ-a, bio vam je ministar financija. Dakle, to je vaš kadar. Drugo, ko je donosio odluke da se dodjeljuju sredstva mreži TV, Fond za zaštitu okoliša, ko sjedi, ko je dizao ruke da se dodijele ti novci? Miro Totergeli, saborski zastupnik HDZ-a. Dakle, čovjek laže, nije se ni zacrvenio, ili je do vaše šminke, ili čovjek može lagati da se uopće ne zacrvenio. Gospodine Mažar, odgovorit ćete ili... Peternel je digao ruku, mogu ja poslije, nije problem. Gospodin Peternel, redom kako ste sjeli. Pa naravno da u ovoj aferi ima HDZ-ovaca, obzirom naravno da ministra više nema u javnom životu. On je zastupnik u skupštini, bio je vrlo agilan zastupnik, nije aktivirao mandat, znači da tu postoji puno toga, puno razloga zašto nije aktivirao i zašto je on nestao iz politike. Dakle, ima HDZ-ovca. Ono što sam ja više puta, posle gospodin Grmoja i ja znali javno sukobiti, ne želim danas toliko o tome davati pažnje, ali ono što ja zamjeram, recimo, gospodinu Grmoji, je onaj dio gdje je on vjerojatno znao da se, otkrivajući tu aferu, da se financiraju nelegalno ti mediji, a taj dio, s obzirom da je to bio njegov izbor, nije išao i prokazivati taj dio kriminala. Prešutio ga je. To je nešto što meni smeta. Ništa moram odgovoriti jer je jako, jako važno. Dakle, sve informacije, objavljena je javno moja korespondencija, znači sve moje poruke, u nijednoj poruci nema informacije o financiranju medija. Da sam ja znao za te informacije, budite sigurni da bi ih prvi iznio u javnost. Znači, niste znao? Ne, jer ima objavljena je cijela moja korespondencija, neka mi nađe netko poruku gdje sam ja upoznat s tim da ovi izvlače, pa ja bih ih prvih razvalio da sam to znao. Gledam kako ruke dižete. Vezano za Lex AP, dakle, imamo sada varijantu zakona kojom se i dalje ostavlja mogućnost da se novinarima uzima i laptop i mobitel u sklopu vođenja istraga. To je baš ozbiljan napad na novinarstvo. Da stvar bude još gora, da sinjarija bude još gora, dogodilo se i to da je izmjena tog zakona podmetnuta skupa sa femicidom, gdje se zapravo na vrlo ružan način pokušava i jedna i druga izmjena progurati kroz Sabor. Nije istina da se samo novinare zarobljava, dakle, davanjem novca iz javnih tvrtki. Zarobljava ih se i davanjem velikog novca za oglašavanje i jedinicama lokalne samouprave. O tome Hrvatsko novinarsko društvo uporno govori. I stvarno je jako, jako važno da konačno Ministarstvo kulture počinje objavljivati ta izvješća o tome koliko je pojedina javna tvrtka ili koliko je pojedina jedinica lokalne samouprave platila našeg novca, novca građana, za promoviranje lika i djela pojedinih dužnosti. Dobro, samo medijima nisam se uspio dotaknuti ovoga oko medija. Evo, dvije rečenice. Dotaknut ćete se, gospođo Orešković, vaše. Prilika da razotkrijem to licemjerstvo, tu propagandu i stvarnosti.
Kada smo spomenuli ministricu kulture, imali smo odbor za medije na kojem su saborski zastupnici tražili očitovanje o tome koliko vlada Andreja Plenkovića po pojedinim ministarstvima plaća pojedine medije. Taj odgovor nismo dobili. Potom sam u prosincu iskoristila svoje ustavno pravo da kao saborska zastupnica postavim pisano zastupničko pitanje ponovno Andreju Plenkoviću i svim resornim ministarstvima. Na to pitanje nisam dobila odgovor. Vidite i sami da je prošlo više od 30 dana. Toliko o transparentnosti ovih izbora. A što se tiče registra koliko se mediji plaćaju, pogotovo na lokalnoj razini, to je bio jedan od prijedloga strategije suzbijanja korupcije kojeg je vlada također odbila. A mi danas imamo situaciju da mediji trebaju dostavljati nekakve podatke Vijeću za elektroničke medije koje nema alate da medije na to prisili. Pa mi zapravo imamo ponovno jednu pravnu prazninu, jednu pravnu nedorečenost i sustav koji ne može obavljati kontrolu na način na koji bi trebao obavljati. Zato sam rekla da ako se želimo boriti protiv korupcije, onda moramo jačati institucije, maknuti se od dnevno političkih prepucavanja, vidjeti što su rupe u zakonu, kojih je tamo namjerno postavio. Dobro, evo, pokažite nam primjerom. Da, gospodin Mažar nije imao repliku, pa ste vi, gospodine Grma. Gospodin Mažar, izvolite. A ja bih, kolega Sapor, ne znam u kojem članku to piše što ste rekli za novinare da im se oduzime, ali možete reći? 307a. Gdje? Tamo je lijepo navedeno da u sklopu istraga kaznenih koji se vode protiv onih aktera koji su, pretpostavljam, zbog brige o javnom interesu, dali nekakvu informaciju mediju, u tom trenutku novinar koji je, ajde, ako i bude zaštićen, on osobno, dakle, od kaznene odgovornosti, njegov medij, odnosno njegov laptop i njegov čitav privatni život i rad može biti predmet istrage vaših istražnih organa. To piše u tom članku, vi ste pročitali i vidjeli. Ne, ja vam govorim dobro situaciju koja se... Dobro, mogu sad odgovoriti, dakle, mislim, radi istine. To ste ovdje, ako je kolegica Orešković pokušala kolegi došapnuti. Dakle, mi moramo govoriti istinito i činjenično. Imamo zakon o medijima koji u članku 30 vrlo eksplicitno govori da su novinari zaštićeni i da ne odavaju svoje izvore. Imamo članak 262 zakona o kaznenom postupku vezano za privremeno oduzimanje predmeta gdje su isto novinari izuzeti i tako dalje. I ono što je ključno, mi ćemo nakon ovih izbora imati zakon o medijima koji će dodatno ne samo zaštititi novinare, nego poboljšati njihove radne uvjete i sve ono što novinari danas u svome poslu trpe. Ja mislim da u tom smjeru trebamo ići, a ne politički olako davati izjave koje nisu utemeljene u zakonu. Dobro, gospodine Mažar, vama je jasno da će novinari teže dolaziti do nekih informacija s obzirom da se mijenja status ljudi koji su do sada ipak te informacije davali. Ali mi govorimo o neovlaštenom curenju. Ovlašteno je sve i dalje ostaje. To vam je jasno. Dakle, ja vjerujem da vi želite da ovlašteno ljudi znaju javni interes, ono što je točno, istinito i pravo. Želim apsolutno javni interes, ali to ostaje i pitanje tko će odlučivati što je javni interes. Nažalost, nemamo vremena za sve. Tražio je kolega Mažar istragu afere Mreža. Pa mi smo u zadnjem tjednu zasjedanja Sabora imali naš prijedlog o osnivanju istražnog povjerenstva, što je puno jači alat od antikorupcijskog vijeća na koji svjedok kad ga zovete ne mora doći, a na istražno povjerenstvo mora doći. I oni su glasali protiv toga. I pazite, čovjek koji je glasao, dignuo svoju ruku da se ne istraži afera Mreža, sada ovdje na vašoj televiziji, mrtav hladan, bez crvenila na obrazima, traži istraživanje afere Mreža, a glasao je protiv istražnog povjerenstva. Pustit ću vas da si odgovarate, ovo je važno. Recite, gospodine. Dakle, ono što sam ja rekao, zašto kao predsjednik antikorupcijskog vijeća... Zato što svjedoci ne moraju doći na antikorupcijsko vijeće, a na istražno povjerenstvo moraju doći. Ne čujemo vas kad govorite zajedno, jedan po jedan. Kolega Grma, koliko je oporbe podržalo vaš prijedlog? Recite mi točno brojku. Pa zašto ste vi glasali? Svi koji su bili su podržali, a vi ste glasali protiv. Vi tražite istragu, a glasali ste protiv istrage. Ostali ste sami, jer su znali da ste krivi. Ne, svi su podržali koji su bili na glasovanju. Koji su bili vas pet. Dobro. S obzirom na to da su neki imali dvije replike, imali tko još nešto za reći, prelazimo onda na blic pitanja. Gospođo Orešković. Evo, ovo je zapravo izuzetno važno. U 8 godina mandata ove vlade Andreja Plenkovića, Sabor kao krovna državna institucija nije bio u mogućnosti osnovati niti jedno jedino istražno povjerenstvo. To vam je, gospodine Peternel, zarobljena država. To je zarobljena država. Pa nisam kada vlada Andreja Plenkovića ne odgovara na zastupnička pitanja, to je zarobljena država. Kada sam rekla da uređene države, funkcionalne demokracije, ali demokracije nema ako opozicija nema svoje alate, da čuvaju kao zjenicu oka, kao suho zlato, upravo ove parlamentarne alate, istražna povjerenstva,
zastupnička pitanja. Niti jedna vlast si neće dozvoliti da u očima građana ispadne pokvarena. Da, dobro, sad bismo mogli u ulozi i težini sabora u ovom trenutku, ali jasno. Ali meni je zbog toga što sam samo rekla, mi bismo trebali se ugledati na takve države, premijer poručio Auf Wiedersehen. Time je rekao svim građanima Republike Hrvatske, ovo je partijska država, za nikog drugog ovdje nema mjesta. Gospodine Peternel. Pa ja ne znam zašto gospođa Orešković meni to govori, pa nit sam ju ja zarobio, nit sam ja glasao protiv, protiv povjerenstava. Što se mene tiče, od svakoj toj temi je moglo ići povjerenstvo, istražno povjerenstvo. Ono što ja hoću reći je da sam ja optimist. Ovaj zakon je loš. Dakle, on je sigurno loš. Međutim, vrlo je danas teško u potpunosti zaustaviti bilo koju aferu. Afera, ako ide van, ako imate razloga iznutra da ona izađe van, jer najčešće, znate, ne izlaze afere preko zviždača zato što se neko osjeti jako pošten i ima priziv savjesti, nego zato što postoji interes da nešto izađe, pa ako to izađe, a točno je, onda je to dobro. Dakle, onda je to dobro za društvo. Prema tome, ja ne znam zašto me svaki put kad ja udahnem, vi pokušate prekinuti. Evo, staću, pa ne moram onda govoriti. Zato što mi se učinilo da ste završili misao. Jeste završili misao? Nisam završila, ne i ne želim. Dobro, gospodine Capor. Kratko, slušamo ovdje gospodina Mađara najavu kako će novi zakon o medijima riješiti stvari. Dakle, taj isti novi zakon o medijima donosi ministrica ono koja ne da medijima informacije, koja napada pojedine medije i sa Telegrama i sa N1, ne dajući informacije o aferi gdje smo imali zaista besprizornu krađu novca vezanu za obnovu od potresa. Dakle, na koji način se ovaj problem adresira i rješava? Ono kako to predlaže Hrvatsko novinarsko društvo i kako se to provodi u gradu Zagrebu je da se putem natječaja financiraju mediji, financira njihov novinarski rad, a ne plaćanje oglasa i zakup oglasnog prostora. Vi imate određeni iznos koji se iz proračuna grada Zagreba na godišnjoj razini dodjeljujemo medijima koji se jave na natječaj i koji kreiraju medijske sadržaje. A ovo što mi imamo danas, izvlačenje novca iz javnih tvrtki, je isto ono što smo gledali još u aferi Fimi Medija. Gospodin Mažar će još odgovoriti, jer ste ga direktno prozvali. Evo, gospodine Peternela, ako ćete još neku misao formulirati, možete i onda idemo na blitz pitanje. Recite. Ma samo kratko, dakle, odgovor, dakle, kolega iz Možemo je spomenuo Zagreb i odnos prema medijima. Dakle, vi sada imate da grad, odnosno gradonačelnik i Možemo koji su na vlasti, određenim medijima su povećali proračune za 100, 200, 300%. I onda ti mediji snime najavu za prosvjed oporbe na Markovu trgu i šalju drugim medijima da to moraju i taj džingl puštati i objavljivati. Pa to vam je, evo, Peternel u Zagrebu zna sigurno bolje nego jasno. Ja. Jasno, ali da se mi sad ne ulazimo u politikanstvo i političke priče, ovdje u biti ključno pitanje jeste li vi za to da tko što financira u medijima od javnog novca, Absolutno. Dakle svih nas Absolutno. Bude javno, dostupno i obrazloženo. Absolutno. Zašto ili zašto ne? Dobro, došli smo do serije blitz pitanja. Molim vas, odgovarajte mi osim na zadnje, vidjet ćete zašto sa da i ne, tako da ljudi koji vas gledaju steknu dojam o tome kakve politike ćete eventualno provoditi. Evo, gospodine Capor, možemo krenuti od vas i onda mi svi odgovorite, molim, redom na pitanje. Hoćete li mijenjati postupak izbora glavnog državnog odvjetnika? Apsolutno da. Gospodine Grmo? Da. Gospodine da. Peternel? Da. Gospodine Mažar? Ukoliko se većina tako dogovori, da, apsolutno. Da, ne? Ukoliko se većina dogovori, nije problem promjene. Dobro. Bitno je da je transparentno. Gospodine Grmoja, pa idemo tako u krug. Hoćete li uvesti pravilo da se počne objavljivati na tragu ovoga koliko koje državno tijelo, te javne i državne tvrtke, daju novca za oglašavanje u medijima? I koliko daju medijima i koliko daju agencijama za istraživanje javnog mijenja? Da. Da. Gospodine Peternel? Apsolutno da. Gospođa Orešković, gospodine Mažar? Da. Da? Apsolutno da. Dobro. Gospodine Peternel, hoćete li uvesti sankcije, ovo je tema za sebe, ali ovako ćemo je pokriti, ukoliko se na dnevnom redu sabora ne nađu izvješća, povjerenstva, pravobranitelja, HEP-a, HERA, Agencije za elektroničke medije i svih drugih tijela koja su dužna ta izvješća u određenim rokovima dostavljati saboru, samo da objasnim i gledateljima o čemu se tu radi, događa se da ta izvješća, kad smo već kod povjerenstva, evo samo jedan primjer da bude konkretno, gospođa Novaković 2018. dolazi na čelo povjerenstva, izvješće iz 2018. u Hrvatskom saboru brani 2023. nakon čega odlazi,
odlazi. Dakle, jasno je zašto postavljamo pitanje. Dakle, to je apsolutna sramota. Ili? Da, apsolutna sramota i jedina sankcija koja bi mogla biti, to je momentalna smjena čelništva. To je to. Onoga ko nije dostavio izvješće na vrijeme. Nije do toga. To je pitanje stavljanja do predsjednika i sabora. Dakle, tako sankcije bi trebao snositi kad predsjednik sabora. To je nemoguće. Da, moguće je napraviti saborski poslovnik na takav način da ako predsjednik pitanje. Sabora ne stavi te važne točke u određenom roku na dnevni red sabora, da mora snositi posljedice. Posljedica može biti smjena predsjednika da. Sabora. Da, ne, nisam znao da predsjednik sabora opstruira u gospodine smislu. Peternel, u tom dakle, svjetlu, da, ne? Da, apsolutno. Gospođa Rešković? Da, to treba napraviti kroz promjenu poslovnika. Poslovnik Hrvatskog sabora mora proći jednu veliku reformu i to je jedna, eto, politička reforma za koju se nadam da će postojati politička volja. Gospodine Mažar, isto pitanje za vas. U mandatu ovoga Hrvatskog sabora, odnosno 10. saziva, upravo se išlo u tome smjeru da se sva ona izvješća koja su zaostajala stave na dnevni red i mislim da ako se zatraži službeni podatak će se vidjeti da se u tome uspjelo i apsolutno podržavam. Ali ja sam dala primjer koji je apsolutno podržavam da izvješća točan. Idu, da izvješća idu u onoj godini za kada trebaju biti. Ajde, preformulirat ću pitanje, gospodine Mažar. I mi smo to napravili u tom smjeru. Je li vama porazno da se o ovom izvješću iz 2018. razgovaralo 2023? Pa naravno da bi bilo dobro da bude što prije. Ja vam kažem da smo mi došli kada smo morali sva ona prijašnja staviti na dnevni red, da ih pročistimo, ko što je kolegica Orešković rekla, odgovor na zastupnička pitanja, nije rekla da je preko 90 i nešto posto odgovoreno. Dakle, za obuduće ja da je vaš odgovor. Za obuduće da. Dobro, gospođo Orešković, hoćete li uvesti... Prosite, mene niste pitali. Nije odgovorio. Onda se ispričavam. Hoćete li uvesti fiskalnu transparentnost? Evo, pitanje za vas. A niste odgovorili, ja se ispričavam, recite. Da. Apsolutno da. Dakle, nije slučajno što to HDZ nastavlja na dnevni red, jer jednostavno iz tih izvješća, poput izvještaja pravobranitelja, bi trebala biti kreirana zakonska rješenja. A ovako su zakonska rješenja, izmjene propisa, kreirane u nekim opskurnim tijelima i radnim skupinama koje se po ko zna kakvim kriterijima slažu između HDZ-ovih stranačkih prijatelja i klijenata. Dakle, da, gospodine Capor, još jednom se ispričavam. Vi ste mi sad na redu za krug pitanja. Hoćete li uvesti fiskalnu transparentnost, potpuna otvorenost državnog proračuna, proračuna svih jedinica lokalne samouprave, kao i svih drugih javnopravnih tijela i korisnika? Za to se zalažem od 2019. Evo, ja ću se ovom prilikom zahvaliti kolegi Grmoji, ali i Mireli Ahmetović. Mi smo u okviru antikorupcijskog vijeća usvojili te prijedloge, uputili ih na vladu. Vlada nam je rekla ne, hvala. Dobro. Odgovor na pitanje u ime koalicije. Ovo je ozbiljno predizborno obećanje. Da. Dobro, gospodine Mažar. Mi smo već napravili korake u tome smjeru, dakle na inicijativu našega koalicijskog partnera, gospodina Hrebaka, predsjednika HSLS-a, smo izmijenili Zakon o lokalnoj i područnoj regionalnoj samoupravi, gdje je upravo to napravljeno da svi, dakle načelnici, gradonačelnici, dužnosnici svih razina vlasti moraju transparentno objavljivati sve svoje troškove. To su javne kompanije, agencije. I to je smjer u kojem idemo, kao što sam spomenuo i Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, gdje smo sada proširili vezano za imovinske kartice do najnižih dužnosnika i, ja bih rekao, vodovoda ili komunalca u nekoj općini i gradu, i evo, mi već to radimo. Dobro, gospodine Capor, evo, vi ste. Apsolutno, da, i zapravo me nasmijava ova teza gospodina Mađara, kad oni su takve dimne zavjese proizveli gdje nam nisu u stanju objasniti jesu li novci utrošeni na obnovu i pronevjereni u aferi geodezija, javni novci ili novci koji su bili ugovoreni sa Europskom unijom. Eto, do te mjere seže HDZ-ova transparentnost. Dobro, ali gospodine Capor, vi ukoliko budete u poziciji, dakle sad ovdje obećavate ljudima koji će eventualno glasati za vas potpunu otvorenost, jer ovo ćemo puštati u nekim budućim vremenima. Gospodine Grmoja. Da, evo, rekla je kolegica Orešković, dakle to smo i preko antikorupcijskog vijeća uputili kao zahtjev, ali vlada je odbila, tako da apsolutno da. Gospodine Peternel. Da, naravno. Nema odgovora na ovo. Idemo s gospodinom Mažarom za zadnje pitanje koje neće biti samo da ili ne. Gospodine Mažar, jeste li razgovarali o ministru ili ministrici pravosuđa iz vaše opcije i možete li mi reći tko bi to bio? Dakle, mi imamo trenutnog ministra pravosuđa, gospodina Malenicu, koji svoj posao obavlja jako dobro i vjerujem da u sljedećoj budućoj vladi, ukoliko on želi, će ostati na tome mjestu.
Ono što mi je žao, s obzirom da je zadnje pitanje, što nismo u ovoj emisiji više rekli vezano za borbu protiv korupcije, vezano za učinkovitost pravosuđa i vezano za povratak povjerenja hrvatskih građana općenito u pravosudni sustav. I ja samo u dvije rečenice moram reći, ako pogledamo službene podatke, recimo za prošlu godinu 52.000 predmeta je više napravljeno, odnosno donijete su odluke nego što ih je došlo na sudove. Povećali smo učinkovitost rada sudova, povećali smo plaće, koeficijente, osnovicu i sudaca i pravosudnih dužnosnika i državnih službenika, namještenika. Kreću ogromne investicije, dakle u obnovu cjelokupnog pravosudnog sustava, 440 miliona eura u narednom razdoblju. Imamo dakle vezano za sve zakone koje smo imenili, Zakon o parničnom postupku, o kaznenom postupku, o upravnom sporu. Sad, ubrzali smo, dakle, dobro, s obzirom da znam smanjili smo što je ključno, recimo za uskočke predmete vezano za korupciju koji su najkompliciraniji, samo za njih je smanjeno preko godinu dana da brže se rješavaju. Gospodine Mađar, samo da evo ja vam odgovorim. Dakle, bit će jedna tematska debata i gledateljima posvećena pravosuđu i javnoj upravi i teritorijalnom preustroju. Ovo je debata koja je iznimno, s obzirom na važnost, s obzirom na žalost na sve predmete koje nemamo vremena proći, posvećena samo korupciji. Na tom tragu se i vodio razgovor. Pravosuđe jasno je dio toga, ali zahtjeva, a tako da samo to bude. Ja sam vas vodila kroz neke konkretne primjere. I ova bilis pitanja su važna, a svima ostalima želim reći, s obzirom da je gospodin Mažar uzeo si minutu da kaže što će njegova vlada i dalje raditi, odgovorite mi na pitanje i možete sumirati ono što želite reći. Ako smijem samo jednu rečenicu, recite. Dakle, na tragu što ste rekli, vezano za korupciju. Dakle, po percepciji korupcije koju provode za sve države Europske unije, Hrvatska je 2022. napredovala za 6 mjesta, sa 63. na 57. jedina u ovome dijelu Europe. Slovenija trenutno stoji najgore u povijesti. Dakle, imamo da se napredak borbe protiv korupcije vidi po svim pokazateljima i u Hrvatskoj i u Europi. Dobro, hvala vam gospodine Mažar. Gospodine Capor, dakle, jeste li vi u vašoj opciji razgovarali o ministru ili ministrici pravosuđa, tko bi to bio? Nismo. Naravno, o takvim stvarima se razgovara tek sa partnerima nakon izbora. Kako tko? A ono što bih... O kandidatu za kandidatkinji za premijera ste razgovarali, sve postaje... Naravno, o tome su stranačka tijela odlučivala. Unutar možemo, mi zaista imamo unutar stranačke izbore i svako od naših nositelja u svih 10, odnosno čak 11 izbornih jedinica je direktno izabran glasovima svog članstva. Dakle, ovo o čemu vi govorite možda je način na koji stare politike unaprijed, dakle, rezerviraju mjesto za nekakve perjanice u političkom sustavu. Pa ne bi se složila s vama, ali... Ono što bih ovdje svakako naglasio da novi ljudi jednostavno mogu donijeti promjene i da ove promjene koje gledamo u Zagrebu, koje su uistinu hrabre i koje ove 20-godišnje sprege korupcije koje su stvarali i HDZ i Milan Bandić, zapravo dovodi do situacije da sada imamo financijski održiv Zagreb. Zagreb koji ima i investicijski proračun i u kojem se zaista gradi kao nikada do sada u prošlosti. I to su promjene koje građani ove države žele. I to su razlozi zbog kojih će građani ove države ostati u Hrvatskoj, zbog toga što će možemo proći sjajno na ovim izborima. Hvala vam. U Zagrebu se gradi njima uzbrkosa, ne zbog njih. Nemojte. Gospodine Grmoja, dakle, ministar ili ministrica, jeste razgovarali, imate li ime, bez obzira na pregovore i imate minutu za nešto reći. Kao kandidat za premijera, naravno da sam razmišljao i unutar stranke smo razmišljali o svim bitnim resorima Ministarstva pravosuđa. Ovo je svakako jedan od ključnih resora. Ministarstvo pravosuđa je jedan od ključnih resora, ali ne bi s tim izlazio u javnost jer je sasvim jasno da će ta osoba, znači da sada kažem njeno ime, ovisiti o konstelaciji snaga unutar Hrvatskog sabora nakon izbora, tako da nekoga na takav način izlagati ne mislim, ali imamo osobu za taj resor. Dobro, gospodine Peternak. Pa slažem se s kolegom Grmojem, nema smisla, sasvim sigurno niko neće izaći s osobom prije izbora, jer to bi tu osobu dovelo u vrlo kompleksan položaj i zapravo bi joj otežao. Ono što treba tu naglasiti je da je to strašno važan resor i manje je tu čak bitno
jasno, ukoliko je vlada odlučna, ukoliko je vladajuća većina odlučna da se krene u ozbiljnu reformu pravosuđa, manje je bitno ko je ta osoba. Je, dosta je dobro da je to dobar komunikator, da je to dobar organizator, ali bitna je politička volja da se u to krene. Ako želimo borbu s korupcijom, mi moramo shvatiti da je borba s korupcijom znači dovesti u situaciju takvo pravosuđe i takav sustav da se počinitelj korupcije boji sankcija i dva puta će razmisliti hoće li ići prema korupciji. Mi što se Domovinskog pokreta tiče, ulazimo u ove izbore čistih ruku, nismo do sad dovodili nikome ništa, nismo krivi, nismo HDZ, nismo SDP dovodili na vlast, nemamo koruptivnih afera, nemamo hipoteku korupcije, nudimo se sa svojim politikama, sa svojim programom koji smo predstavili i idemo u dobroj vjeri na izbore. Gospođo Orešković. Ko će biti ministar pravosuđa? Ili ministrica? Ili ministrica, ne znam, ali znam da pravosuđe odumire, da je na svom izdisaju, da imamo velik odljev kadrova, da nove kadrove ne možemo privući. Zadatak nove vlasti je prije svega da popravi štetu koju je HDZ napravio izmjenom čitavog niza zakona u kojima je neke pravosudne funkcije outsourcao i dao u ruke javnih bilježnika. Pravosuđe treba najveću rekonstrukciju i možda je najzapušteniji dio ove države. Jeste vi možda spremni za taj izazov? Spremna jesam, spremna sam dati znanje, pa na kraju krajeva imam i gotovu strategiju suzbijanja korupcije, imam i neke nove ideje, u međuvremenu se puno toga i dogodilo, ali nije to nužno. Ja imam ujedno i prijedlog boljih kandidata za ta mjesta. Dobro, zanimljivo. Svima vam hvala na sudjelovanju. Vidimo se, nadam se, i u nekim drugim debatama. Poštovani gledatelji, pratili ste debatu posvećenu isključivo o korupciji. Gledajte Iliju Radića sljedeću srijedu u 12 sati i 15 minuta. Tema je vanjska politika i nacionalna sigurnost. A sad se vraćamo nakon kratke pauze u N1 studiju Živo.